Noća sam sanjala svoga oca. Rekao mi je neka upalim svijeću. I upalila sam je. Upalila sam je za svoju sreću. I mogla sam ga pitati što god sam htjela, jer mi je dopustio da budem otvorena, da prestanem biti sjetna, da prestanem biti željna života. I naravno, kao i svako poslušno dijete ovoga svijeta, štujući oca, noseći svijeću u ruci, da mi pokaže put kojim trebam ići, došla sam do njega, stala ispred njega i zapitala, ali samo ono što mi je bilo doista bitno. Reci, oče, zašto su ljudi i meni i onima koje vole okrenuli leđa? Zašto ljudi zaboravljaju? Zašto se ne žele prisjetiti koliko su od koga dobili? Zašto nekog prekriže kao da non stop nose olovku u ruci? Zašto gumicu ne upotrijebe, onu koja će obrisati sve one grube i ružne riječi iz naše duše? Zašto mi, oče, u očima sjaje suze? Zašto mi put kojim idem nije posut laticama? A on me pogleda, puhne u svijeću, ugasi je i kaže ovako: i u mraku ćeš znati hodati, kad budeš znala tko sam, kad upoznaš moje pravo ime, kada me budeš ne samo vidjela u svojim snovima ili zamišljala kako sam negdje daleko od tebe, kad budeš znala da sam uvijek uz tebe. Nisam znala što učiniti. Da li mu prići? Da li nastaviti pričati? Da li ponovo upaliti svijeću? Možda neku drugu? Gledali smo se jedno poduže vrijeme, ravno u oči. Spojili zjenice i tek tada ono sve što je bilo oko mene postalo je drugačije, a svi odgovori koje sam tražila od njega dolazili su sami, ispisivali se na sve strane, mogla sam ih vidjeti. Pitala sam, što se događa, oče? Ne boj se, ovo je tvoja stvarnost. A ono što ti činiš, pokušavaš oponašati iluziju. I zato se ne snalaziš. Zato ulaziš u ova tamna jutra. Zato ne vidiš
nikada koliko sunce sjaji i kakvu jačinu ima. Povlačiš se, ulaziš ispod vlastite kože, sakrivaš se kao da si bolesna, a svuda oko tebe sve cvijeta, raste. Ništa ovdje ne umire, dušo, osim tvoga srca, osim tvoje duše, jer kad ona umre, ima li išta više smisla? Oni koji te zaboravljaju nisu te ni pamtili. Oni koji te ne posjećuju nisu znali niti da postojiš. Oni koji su te prevarili od početka su to činili. Oni koji su ti zamjerili, oni su oduvijek zamjerali sebi. Njima je svima oprost potrebniji nego tebi. Ali oče, ne, kaže on, zaustavi me. Ne pričaj dok otac govori. Nije li prirodno da djeca šute kad otac nešto želi reći? Sjela sam u onaj položaj kao da ću vježbati jogu, kao da ću ući u meditaciju. Željela sam svoga oca osjetiti u svakoj pori. Željela sam saznati šta on ima, a ja nemam. Kao da me čuo, iako se sve odvijalo samo u mojim mislima. Pitala sam ga, zar me čuješ? Naravno, dušo, ja te uvijek čujem, ja te uvijek gledam, ja te nikom ne dam. Ti sama sebe daješ. Ti si poput onog tepiha po kojem su koraci previše tihi, gotovo nečujni. Ti si poput one latice koja sama otpadne kad ju više nema tko zadržati. Ti si poput breze, specifična, zapažena, a nekako sramežljiva u sebi i prema sebi. Idi ovim puteljkom, jer to je put za tebe koji ne vodi nikuda, na kom nikog sresti nećeš, jer nitko ti i ne treba osim mene. Pa kako, oče? Kako ću bez ljudi? On me pomalo sažaljivo pogleda i one zjenice u kojima sam vidjela sebe. Mogli su mi sve reći, ali ja sam ipak željela ponovo čuti taj glas koji nema autoriteta, koji možda nema ni nekog zvuka, teško ga je opisati, ali nosi težinu. Jasniji je od bilo čijeg glasa, jer je u nama, jer dolazi iz nas, jer nas nosi upravo taj glas na sebi. I pomoću njega mi postajemo svestrani, jedinstveni, neponovljivi. Sve zbog njega i sve za njega, za onog oca
kojeg svi želimo imati, a usput ga se nekako po strani odričemo. Kao da će taj glas nama nešto nažao učiniti, zato što nas upozori, zato što nam prstom priprijeti, zato što nam ponekad prigovori ili kaže ne smijete, nemojte, stanite. O Bože, ima li ljubavi veće od tvoje? O Bože moj Oče, ima li glasa milozvučnijeg od tvoga? O Bože, koji čovjeku opraštaš, koji čovjeku daješ da u tvoje ime izgovori i ponese i ono najbolje i ono najgore ako je potrebno. O Bože, gdje ti je dom? I tko si ti kojeg stalno pozivamo u naše živote, ali se negdje duboko u sebi, negdje ispod površine svega, bojimo tvoje kazne. Bojimo se, hoćeš li uslišiti ono za što te molimo, hoćemo li pomoću tebe se moći utješiti, pod koga da se sakrijemo, ima li mjesta za sve nas ovdje gdje si nas poslao? Jesmo li mi ona jagnjat ili smo vukovi? Ima li razlike među nama? Pitanje na pitanje dolazi, ali znajući čiji si otac i da si samo jedan i da nije važno tvoje ime i nisu važni jezici na kome ga izgovorimo. Važno je što osjetimo. Ti si zapravo ono što stvara u nama, što nas potiče, ono zbog čega nam nikada ne bi trebalo biti žao, ono zbog čega zapravo trebamo biti najsretniji ljudi, a mi baš obrnuto. S jedne te strane hvalimo, sa druge te tajimo, sa treće te previše uzdižemo. Koliko bi trebalo riječi izgovoriti o tebi? Koliko smo puta tvoje ime možda uzalud izrekli, spomenuli ga se, ali naravno kad nam je bilo najteže, kad nismo više imali pitati koga, tada si ti došao na red, tada si ti postao ono najvažnije čemu se obraćamo, jer ne možemo znati jesi li ili nisi. Mi smo oni koji vjerujemo viđenom. Mi smo oni koji vjerujemo tek kad se uvjerimo. Jesmo li u pravu, jesmo li u krivu, ti nam sigurno ne sudiš. Ti nas sigurno ne upozoravaš smijemo li piti, jesti, pušiti, previše spavati, prerano ustajati. Ti nam sigurno ne govoriš što ćemo i kako ćemo. Zato ću ja ovog trena
upaliti jednu cigaretu. Jer tako ljudi čine. Oni pale i gase. Oni sami sebe hvale, odnosno svi mi to činimo. Hvalimo se i zlostavljamo u isto vrijeme. Ja sam sigurna da nas ti sa svih mogućih kuteva vidiš, da si ispod, iznad, sa svih naših strana, jer ne možeš biti samo u jednom prostoru. Ja te ne mogu ni zamisliti da bi imao jedno boravište, pa ti si zrak koja putuje, koja je prisutna nevidljivo, a toliko osjetilno jaka. Da, ti si taj put naše ljubavi. Voljela bi samo tim putem ići. Voljela bi nikad ne osjetiti sramotu svoga imena. Voljela bi se osloboditi svih mrlja. Voljela bi prestati ispitivati ljude ono što ne žele da ja saznam od njih. Voljela bi prestati biti znatiželjna. Ali isto tako bi voljela da sva vrata svih domova ovog svijeta se otvore za sve ljude, da budemo jednaki u svojim srcima. Tada bi znala da ovaj svijet ide prema nečem novom, da će ponovo nebo otvoriti sebe. Za nas ovdje koji smo se stisnuli kao pokisli. Ja ću u ime svih te moliti, oprosti nam. Oprosti nam naše neznanje. Oprosti nam što nismo uvidjeli ono što je bilo ispred naših očiju. Oprosti nam što ukazanjima ne vjerujemo samo po potrebi. Oprosti nam što smo tvoga sina izdali. Oprosti nam što jedni druge lažemo i ogovaramo. Puno toga ti nama trebaš oprostiti. Ja imam smjelosti da te u ime svijeta to zatražim. Iako sam samo jedna mala kap, tražit ću te za svakog čovjeka. Nije važno što je učinio, jer ti jedini znaš zašto je učinio. Važno je da nam oprostiš. Nekako se poslije ovog osjećam sretnom, slobodnom. Nema više onog tereta, nema više konopa oko mojih nogu, niti oko mojih ruku, a onaj najvažniji konop oko vrata, on je potpuno nestao. Sada znam tko si, sada znam sa kim sam razgovarala. Oprosti mi ako sam te zadržala. Ali uhvati ovo malo vremena za nas ljude koji ćemo bez tebe sve bitke
života izgubiti. Hvala ti, Oče.